Dobar dan, ja sam Saša. Danas ćemo pogledati Aspire K2 Starter Kit. Ajmo pogledati. Aspire K2 Quick Start Kit. Sa zadnje strane kratko uputstvo, to jest malo atomizeru. Ovdje je bilo zgodno da možemo pročitati, ali nije bitno. Uglavnom imamo jedan atomizer, jednu bateriju, dva grijača i jedan micro USB kabel. Što ćemo sada i pokazati, znači imamo jedan cijeli Aspire K2 kit. Ovdje kad otvorimo, tu imamo kratko uputstvo, user menu i garantno pismo i malo upozorenje da kada koristimo novi atomizer da ga ostavimo 2 minute da se dobro natopi. Tu nam dolazi rezervna glava koju sam ja već iskoristio i micro USB kabel. I ajmo malo pogledati sam Aspire K2. Trenutno unutra imam tekućine nešto, ali to ćemo sada očistiti pa ću se vratiti. Evo ovako, znači pod kompletno smo ga rastavili, atomizer cijeli, onoliko koliko se da i idemo redom pogledati. Imamo standardni 510 drip tip, debeli o-ring, lijepi promjer, ovo je nekih 8 mm. Nakon toga imamo tank. Tank je iz jednog komada, nažalost dalje se ne da rastaviti. Unutra je 6 mm rupa. S donje strane, evo vidite fill portovi, to jest puni se od ozdo. To ćemo i pokazati. Imamo grijač na kojem piše 1,6 toma od 3 volta do 4,2 volta. Ono što mi se sviđa, grijač je vertikalni, lijepo izgleda žica. Čini mi se da je to nikrom baza. Ono što mi se sviđa kod nje je to što je to standardni 510 sa 4 rupe za zrak i 510 i 800 mAh baterija Aspire K2. Dole USB port za punjenje. Sad ćemo ga sastaviti. I idemo redom. Baza. Grijač. Tank. I drip tip u njega. To je to. Sad, što se tiče punjenja. Punjenje se vrši odozdo, ono kao što sam i rekao. A napunit ćemo ga ponovno sa Vapor Juiceom Red Type. Vapor Juice Red Type je duhanska tekućina. Ja sam u prošlom videu rekao da mi vuče na nekakvu višnju ili nešto, ali razgovarao sam sa Draženom, on ima jednu dozu kiselkastosti, ali nema ničega unutra nego osim tog duhana. Tako da nema ni boje, tekućina je skoro pa prozirna. Znači, ima kada stoji malo vuče na blagu žutu boju, ali unače ona je prozirna. Kada punite, punite ga uz stjenku, pažljivo, polako, jer vrlo lagano se prepuni i ode u centralnu rupu, to je dimnjak, i onda pocuri. I to je u stvari jedini put kada bi ovaj atomizer i mogao pocuriti. Znači, ja ga koristim sada, ima 10 dana. I stvarno sam ga koristio, ne pričam gluposti, nije da lažem, pa koristio 5 minuta i to je to. Stvarno sam ga koristio 10 dana, probao sam ga koristiti cijeli dan, ali mi baterija to nije izdržala. Znači baterija mi izdržala u prosjeku prije podne. Znači ovih 1,8 ml mi je taman potrošilo, ovih 1,8 ml koliko stane u tank, taman potrošili ih u ovih 800 mAh kapaciteta baterije. Baterija se pali na 5 klikova, 1, 2, 3, 4, 5. Sad smo je ugasili i 1, 2, 3, 4, 5. Sad smo ju palili. Kada se pali, 3 puta blinka, kad se gasi, 3 puta blinka. Kada baterija padne na zadnjih 10%, upali se crvena lampa za razliku od plave i onda znate da imate još iznimno kratko i da ju morate spojiti na punjač. Hajmo još spomenuti, znači sa donje strane imamo micro USB. Ja se nadam da on služi i za ventilaciju ove baterije jer nigdje drugdje ne vidim rupe. Rupe za protok zraka na grijač su 4 komada, one su 1,2 mm i sasvim dostatne su za čak komotan Langenhale na ovom malom atomizeru. Grijači su od 1,6 toma, kao što sam rekao, i mogu reći da sasvim lijepo rade. Vertikalni grijači, čuje se i imamo vidjeti. Evo jedan solidan Langenhale, a u stvari ostalo, ajmo pogledati gore pa ćemo se razgovarati. K2 Starter Kit. Mislim da vidite sami. Solidan malo tu lang. Solidan Langenhale. Što se tiče kapaciteta baterije, 800 mAh nije baš nešto previše, ali za jednu kavu dužu će vam apsolutno poslužiti. Ponovno, ovo otprilike kao i Kangerov Top Tank nije namijenjen znači za, ajmo reći, iskusne korisnike, nego je namijenjen više za početnike koji tek kreću u ovaj svijet. I zato apsolutno služi svrsi. Ovi grijači mi se puno više sviđaju nego Kangerovi. Cijeli Aspireov set mi nekako izgleda malo ozbiljnije, takva je cijena 250 kuna. Kao što ste vidjeli, drip tip se da promijeniti, možete metnuti svoj drip tip, možete metnuti šta god želite. Grijači su iznimno dobri, ovaj traje znači tih 10-ak dana. Koristio sam i 70-30 tekućine, dovoljno su velike rupe, sasvim u redu natapa produkciju, onda je mrvicu bolja. Ono što me stvarno iznenadilo kod ovog seta je taj što daje ispravnu aromu. Šta želim tim reći, znači istu tu aromu koju ja koristim na driperima, metnuo sam u ovaj tank i stvarno daje identičan okus. Znači nema onih oscilacija na koje smo navikli kod ovakvih osnovnih modela da rade samo dobro sa početničkom tekućinom. Ovo radi jako dobro i u premium segmentu. Što se natapanja tiče, velim, radi odlično, 70-30 guta bez problema, 80-20 isto tako, naravno ako ne čim vapate nego ga koristite normalno. Jednostavno drugih zamjerki skoro nikakvih nemam na ovo, osim tog možda kapaciteta baterije, bilo bi zgodno da je 1000 mAh, ali to već vuče onda i veće dimenzije. Ovo je sasvim u redu za jedan mal to lang početnički setup. Kao što vidite ponovno, velim, bez problema radi. I to je produkcija sa 50-50 tekućinom, znači od LD Vapor Juice koju možete kupiti kod Dražena u Lastovskoj. Ovo vam nemam šta puno reći, radi. Ako ću birat, ovog ću si zadržat, Top Tank ćemo pokloniti nekom. A kome ćemo pokloniti, to ćemo sada i pogledati. Pa, ajmo na taj dio. Evo ovako, moj nov četvorka. Ajmo otvoriti inbox. Pristiglo nam je dosta mailova, jedno 20-ak, 30-ak, ne znam ni sam točno. I to ćemo riješiti upravo ovako kao što sada i radim. Znači ja gledam u stranu, ovo ne gledamo kam gledamo, to jest ne gledamo u ekran. ovo su. I to nam je Zoran Forkapić. Zoran Forkapić nam je poslao mail, da provjerimo, sa slikom koju je Dražen postavio. To je to. Zoran Forkapić, molim te lijepo, javi se ponovno na mail pa da riješimo podatke, to jest da mi daš adresu i to je to. Šta drugo reći, hvala vam lijepo, gledamo se ponovno, kao i uvijek, subscribe-te se i ugodan dan želim. Zdravo!